Dobro vam večer u Otvorenom. Hoće li doći do dogovora između sindikata obrazovanja i vlade? Hoće li se idućeg tjedna normalizirati nastava ili će se ozbiljno postaviti pitanje produženja školske godine? Zašto se prosvjetarima nisu glasnije pridružile ostale javne i državne službe? Sabor sutra raspravlja o prijedlogu državnog proračuna za iduću godinu. Glasovanje se očekuje idućega tjedna. Naši gosti večeras. Josip Aladrović, ministar rada i mirovinskog sustava. Dobro večer. Sanja Šprem, predsjednica sindikata hrvatskih učitelja. Dobro večer. Stipe Mamić, pomoćnik ministrice znanosti i obrazovanja. Dobro večer. Boris Pleša, predsjednik sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika. Dobro večer. Dubravko Jagić, predsjednik sindikata policije Hrvatske. Dobro večer. A uvodnu priču ima Nikolina Ćosić. 19. dan štrajka. Umjesto dogovora, prosvjed. Nekoliko tisuća zaposlenih u osnovnim i srednjim školama izašlo je na zagrebačke ulice. Na sindikalnom prosvjedu pod nazivom 6.11. za 6.11% još jednom su jasno poručili, na manje ne pristajemo. Očekujem da nas konačno neko se sluša i da uvaži naše zahtjeve. To što tražimo je zbilja minimum. Da izjednačimo koeficijent sa ostalim javnim službama. Danas se ne podcjenjuje, danas se ne degradira. Podršku im je došao pružiti i potpredsjednik Europske konfederacije sindikata u obrazovanju, koja okuplja više od 11 milijuna članova iz 48 država. I oni se ne bore samo za sebe, oni se bore za djecu i za one koji će doći iza njih. Ako će se ta marginalizacija te profesije učiteljske nastavljati, neće biti dobrih učitelja i to će biti loše za sve. Iako su jučerašnji višesatni pregovori vlade i školskih sindikata završili pomirljivim tonom i zajedničkom željom da se dogovor postigne što prije, nijedna strana za sada ne odustaje od svojih stajališta. Važno je da Vlada Republike Hrvatske vidi da učitelji i ostali zaposlenici u sustavu obrazovanja spremni su se i dalje boriti za svoje dostojanstvo do ispunjenja naših zahtjeva. 2% je ispunjenje vaših zahtjeva, 2% je daleko manje od naših zahtjeva, na 2% ne pristajemo. Ono što smo i ponudili, to je stvarno jedna dobra ponuda koja znači povećanje osnovice svima za ne malih 6% iduće godine, 2+2+2, a s druge strane otvara prostor za nešto što mislim svima nama skupa treba, a to je jedna kvalitetna analiza i ja bih rekao redizajn sustava koeficijenata, dodataka i svega onoga što također utječe na plaću. Da je važno napraviti analizu koeficijenata u kompletnom javnom sektoru, slažu se i sindikati državnih i lokalnih službenika i namještenika. To je najbolji način da se neovisno svako radno mjesto zapravo izanalizira i izdefinira i da se onda dođe do koliko toliko pravednijih koeficijenata. Na pregovorima vlade i sindikata javnih i državnih službenika, sindikalisti su ponovno iznijeli zahtjev da se revidira premijerov prijedlog o visini osnovice ili da im se vrate oduzeti koeficijenti. 2001. i 2014. Milanovićeva vlada su srezali koeficijente onih koji imaju najmanje plaće i koji su pred mirovinom. Dakle, vraćanje tih koeficijenata i dizanje božićnice bi najviše pomoglo tim najosjetljivijim i najugroženijim kategorijama. Vlada je pak ostala pri svom stajalištu da je povećanje za 6,12% racionalno i odgovorno. Razgovori se nastavljaju u ponedjeljak. Vrlo jasno smo ušli u nekakve makroekonomske analize, usudio bih se tako reći, i makroekonomsko tumačenje zašto je povećanje od 2+2+2 objektivno i moguće, i mislim da smo dobar dio toga razjasnili. Očekujemo da ćemo i na sljedećem sastanku se primaknuti zaista stavovima i da će ovo što smo sada ponudili biti prihvaćeno. Kad je riječ o prosvjetarima, vlada smatra da su dizanjem osnovice prestali postojati razlozi za štrajk. Stavove koje smo ranije izrekli smo danas na sastanku ponovili. Ono o čemu smo razgovarali malo više, to je dinamika dostizanja tih 6,12%. Naš stav je tu da jedan dio od 2% treba ići početkom godine, drugi dio sredinom i treći dio krajem godine. Naravno, sve u skladu sa našim fiskalnim mogućnostima. Prosvjedovalo se, ali štrajkalo. Nastave nije bilo u svim osnovnim i srednjim školama te na fakultetima. Rekordan odaziv 99%.
Učenici i roditelji u strahu kako će se nadoknaditi nastava, hoće li štrajk ugroziti državnu maturu. Iz ministarstva ravnateljima su stigle upute s 4 moguća scenarija. Prvo, angažiranje svih nenastavnih dana kojih ima 2 do 3 dana po školi do kraja godine. Drugo, angažiranje subota tamo gdje je moguće, opet u skladu sa uputama koje dajemo i sa zakonskim ograničenjima. Ministrica smatra da će većina škola na te načine uspjeti ispuniti manjak od 6 dana. Ako se to ipak ne dogodi, postoji opcija skraćivanja praznika, te ona krajnja. U slučaju da bi se ova situacija produžila, a ja vjerujem da ipak neće se produžiti, onda tek u onom krajnjem slučaju bi se išlo na produžetak školske godine. Ta će opcija postati rješenje ako štrajk potraje, no više će se znati u ponedjeljak za kada je najavljen novi krug razgovora. Do tada nastavlja se cirkularni štrajk. Sutra su na redu Istarska i Šibensko-kninska županija. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje, podržavate li nastavak štrajka u školama, kao i uvijek objavit ćemo dio vaših komentara. Gospođa Šprem, gospodo, dobro vam večer i dobrodošli u Otvoreno. Gospođa Šprem, 19. je dan štrajka, uspjeli ste okupiti oko 2000 ljudi danas na Markovu trgu. Je li tih 6,11% povećanja koeficijenta složenosti poslova zabetonirano, je li to vaša jedina i konačna ponuda vladi? Ovo je jedini konačan zahtjev prema Vlade Republike Hrvatske. Mislim da Vlada Republike Hrvatske itekako treba uvidjeti da zaposlenici u sustavu obrazovanja već 19. dan štrajkaju, da ne misle odustati od svojih zahtjeva, i ako je sada vrijeme, onda je vrijeme da se Vlada Republike Hrvatske doista zapita je li obrazovanje doista važno Republici Hrvatskoj, da hitno promijeni svoje mišljenje, i očekujemo ponedjeljak. Niste spremni na nikakav ustupak u razgovorima? Ono što smo komunicirali do sada, niti u fazi mirenja, niti nakon faze mirenja, mi nismo spuštali nivo naših zahtjeva. Dokad ste spremni biti u štrajku? Sve ovisi naravno o uvažavanju zahtjeva sa sindikalne strane i zadovoljavanju svih zaposlenika u sustavu obrazovanja, njih 68.000. Tako dugo dok vlada ne uvaži naše zahtjeve, štrajk je u tijeku. Gospodine Aladroviću, vi ste stavili na stol pregovarački 2% povećanje koeficijenta složenosti poslova, i to ne odmah. Je li to vaš finalni odgovor? Pa jučer smo razgovarali o tome, dakle to je naša ponuda od početka koju komuniciramo, odnosno koja se iskristalizirala u neko posljednje vrijeme. Osim tih 2%, naravno, i ono što smo mogli vidjeti u uvodnom prilogu, povećanje od 3 puta po 2% tijekom sljedeće godine, o čemu smo i danas na sastancima i sa državnim i sa javnim službama komunicirali. Dakle, ono što mi komuniciramo je 6%, odnosno 6,12% povećanje plaće u sljedećoj godini, povećanje osnovice, povećanje za sve javne i državne službenike. O dinamici naravno razgovaramo, pregovaramo, tražimo zajedničko nekakvo najbolje rješenje. Naravno u kontekstu pregovora o temeljnom kolektivnom ugovoru razgovaramo i o materijalnim pravima, dakle o nekakvim eventualnim korekcijama, slušamo stavove sindikata, iznosimo s druge strane svoje stavove. A što se tiče konkretnog štrajka, dakle ono što želimo je u sljedećem periodu, dakle ukoliko tu uredbu, odnosno redizajn sustava plaća i sve nejednakosti ne stavimo na stol, sve nelogičnosti ne stavimo na stol, povećati u tom slučaju, dakle 2% plaću za prosvjetne radnike koji su danas u štrajku. Smatramo da tih potencijalno, ako gledamo matematički, više od 8% je i više nego zadovoljavajuća ponuda i ponuda koja bi trebala okončati ovaj štrajk. Dobro, ali čuli smo poruku gospođe Šprem upravo i sindikata cijeli dan da on ne odustaje od 6,11% koeficijenata složenosti poslova povećanja. Pa dakle, ako ćemo tako razgovarati, nikad nećemo naći rješenje. Mi smo krenuli od nule, razgovarali u postupcima mirenja o 4%, odnosno 2+2. Sada smo se vratili na tih 2 jer je u međuvremenu iskristalizirani iznos osnovice koje nudimo. Međutim, mi tu vidimo način, odnosno mogućnost kompromisa u ovom što mi nudimo. Ako neće tako biti, vidjet ćemo što će se događati. Što će onda biti? Pa što... Štrajk će se u tom slučaju potencijalno nastaviti. Dakle, mi nudimo rješenje na stolu, mi razgovaramo o potencijalnom rješenju. Dakle, ne možemo shvaćati ove pregovore i razgovore na način jedna strana traži, uvjetuje i ne želi
odstupiti od svog zahtjeva, a druga strana bi trebala konstantno pomicati svoje zahtjeve. Jeste li spremni posegnuti za zabranom štrajka, radnom obavezom? Pa to smo i ranije komunicirali. Dakle, ono što želimo je riješiti problem za pregovaračkim stolom. Smatramo da nam je svima mjesto za pregovaračkim stolom i to smo više puta i pokazali i dokazali. Bilo kakva zabrana štrajka, bilo kakvo opcija neplaćanja štrajka ili bilo kakve, ja bih rekao, represivne akcije prema tome, u ovom trenutku mislim da nisu konstruktivne niti jedne strane. Međutim, sigurno je da do dogovora s ovakvim pozicijama će jako teško doći. Tako da ono što želimo u ovom trenutku, ovo što želimo u ovom trenutku, dakle, sjesti za stol i razgovarati, pokušati naći rješenje, mi nudimo nešto, druga strana se pak s tim ne slaže, ali želimo to rješavati za stolom. Želimo to rješavati na najobjektivniji i najkvalitetniji način za sve. Naravno, mogli smo vidjeti i u uvodnom prilogu, ono što paralelno s ovim nudimo je upravo to stavljanje na stol tog cijelog dizajna sustava plaće. Želimo sve nejednakosti, sve nekakve nelogičnosti u sustavu jednako promatrati, objektivno promatrati i nakon toga donijeti odluke koje će biti najbolje za sve, pa tako uključujući djelatnike u obrazovanju. Gospodine Mamiću, što onda ako se štrajk oduži, to ugrožava apsolutno školsku godinu, nastavnu godinu? Apsolutno ugrožava i mi se duboko nadamo da do toga neće doći. Već smo sada na kritičnoj granici, iako se govori da je to koji 19. dan štrajka, u stvarnosti je to danas bio 5. dan štrajka, odnosno po ovom cirkularnom modelu započeo je i 6. dan, s tim da taj 6. dan će trajati 10 dana. To moramo isto objasniti. Dvije županije dnevno, znači 10 dana da bi izvrtili jedan dan. I ovih 6 dana, 5, odnosno 6 je jako puno i već je naneseno puno štete, ja bih rekao, našim učenicima i sustavu obrazovanja. Ono što je tu jako bitno za reći, danas je već objavljeno priopćenje i pravobraniteljice za djecu, koja je to priopćenje uputila svim sindikalnim čelnicima, naravno i vladi, u kojem je zapravo pojasnila situaciju ustavne kategorije prava na štrajk, isto tako ustavne kategorije prava na obrazovanje. S tim da je rekla da po konvenciji, da je ta konvencija govori o tome da je djeca imaju pravo na obrazovanje i da apelira na ovaj spor da se što prije razriješi. Međutim, ono što je problem, kada govorimo o ovim pregovorima, mi smo pregovore okončali. Znači, proveli smo postupak mirenja u kojem se nismo pomirili. Pregovori su bili završili, sada se vode nekakvi razgovori u kojima svaka strana pokušava dodatno argumentirati svoje razloge. Ono što sindikati tada nisu u postupku mirenja prihvatili, a to je bilo prije nego što je vlada iznijela prijedlog rasta osnovice, jer je prvotni plan bio jedan dio kroz dodatke, a drugi dio univerzalno svima kroz osnovicu. Znači, sindikati su odbili prijedlog kojim je u 2/3 zapravo ponuđen u odnosu na njihov zahtjev. Traži se 6.11, a ponuđeno je bilo 4% na dodatke. Taj zahtjev je odbijen, vlada nije imala drugog. Postupak mirenja okončan, iako to nisu bili formalno pravno pregovori sukladno zakonu o radu, jer mi imamo zaključene i kolektivne granske ugovore i temeljni ugovor i sada smo u postupku pregovora za korekciju osnovice, pa samim time i tu imamo nekakve rokove, jer do kraja godine moramo ispregovarati tu osnovicu, odnosno ukoliko se ne uspijemo dogovoriti sa sindikatima javnih službi, onda vlada ima samostalno pravo jednokratno odrediti kako će ta osnovica biti. Međutim, što je ovdje važno? Važno je reći da u ove zadnje 3 godine, ako gledamo od rujna 2016. na ovamo, da je rast plaća, prosječne neto plaće bio preko 800 kuna. Kada tome pridodamo ovih 6.12 i kada tome dodamo i ovih 2% korekcije koja je ponuđena ukoliko do tog roka ne uspijemo napraviti novi redizajn sustava, rast prosječne neto plaće će iznositi više od 1400 kuna. Znači u zadnje 3 godine, odnosno sa sljedećom 4. Gospođo Šprem, možete i odgovoriti, ali prvo da vas pitam, spremni ste snositi odgovornost da se ugrozi školska godina? Sindikati ne snose odgovornost za ugrožavanje. Vlada Republike Hrvatske. I drago mi je da je pravobraniteljica za djecu uputila dopis Vlade Republike Hrvatske, uputila ga na pravu adresu. Upravo neuvažavanjem zahtjeva i ne stavljanjem prioriteta, a upravo obrazovanje treba biti prioritet svake vlade, ne razmišljajući o tome da treba uložiti u sustav obrazovanja, da učitelji su krenuli demotivirani u ovu reformu obrazovanja i na neki način upravo vlada svojim postupcima, svojim riječima još više demotivira te učitelje, kao da nije u interesu Vlade Republike Hrvatske da ova reforma školstva uspije. Tako da Vlada Republike Hrvatske je odgovorna
što se nisu uvažili zahtjevi 68.000 zaposlenih u sustavu obrazovanja. Vlada je odgovorna što je danas 19. dan ovog cirkularnog modela štrajka i tako dugo dok se ne ponudi vlada odgovarajuće rješenje, a ne ovu priču bit će jednog dana nešto, ako se nešto ne realizira onda će dobiti utječnih 2%. Mislim da na temelju toga ne može nitko razuman razmišljati da je to bilo kakva odgovorna ponuda svim zaposlenicima koji su trenutno u štrajku. Mislim da će štrajk trajati. Ono što se slažem s ministrom, a to je da treba razgovarati. Mislim da i Vlada Republike Hrvatske nije napravila dobar korak što je 17 dana ignorirala socijalni dijalog. Mogli smo naći puno brže rješenje. Sindikati su bili spremni za razgovor, no Vlada Republike Hrvatske ignorirala socijalni dijalog. Moglo se do rješenja možda doći i prije. Gospodine Jagiću, 15.000 članova vašega sindikata, što oni očekuju od redizajna, kako je to rekao, sustava koeficijenata, ministar financija Zdravko Marić? Pa ja bih prije svega htio reći da su policijski službenici i službenice najpotplaćeniji i da su na dnu ljestvice u Republici Hrvatskoj. Ispod prosvjete? Ispod prosvjete. Nažalost, ispod prosvjete. To je prva stvar. Naravno, svako zanimanje ima svoje specifičnosti i svoje teškoće. No, međutim, ja moram reći da je žalosno da policijski službenik sa 20 godina radnog staža ima plaću oko 5.800 kuna. Mi smo isto, kao što je rekla gospođa Šprem, mi smo jedni od prioriteta. Znači, prioritet školstvo, sudstvo, vojska, to su stupovi države, naravno da su prioriteti. Ali ono što je... Molim, i zdravstvo, pardon, ispričavam se. Tako je, upravo ste, ministar. Kultura, i radi se jednostavno o tome da mi sa tim plaćama jednostavno ne možemo živjeti kao normalni ljudi. To je prva stvar. Druga stvar, nama se koeficijent i osnovica nije dugo vremena povećavao i mi naravno zahtijevamo da bude najniži koeficijent za srednju stručnu spremu 1.0. A što se tiče ovih 6.12, nastavljamo razgovore u ponedjeljak, kao što smo se danas i dogovorili na sastanku sa predstavnicima Vlade Republike Hrvatske. To je prva stvar. A druga stvar, otvorili smo i pitanja, kao što je rekao ministar Aladrović, pitanja oko nekih drugih materijalnih prava, ali mi stalno ponavljamo ko papagaji, dakle, imamo oko sebe migrantsku krizu, terorizam je oko nas, kriminalitet je takav kakav je, bez obzira jel mi to sve bi htjeli priznati ili ne. Ali mi smo malo u jednoj vrlo nezgodnoj situaciji. Dakle, naš posao je, velim, uz poštovanje svim drugim strukama, koje su isto vrlo važne, ali naš posao je najopasniji i u ovom slučaju, u ovim trenucima, u ovom geopolitičkom stanju kako je sada, najopasniji i najmanje plaćen. Jeste li onda i vi spremni sada u pregovorima otvoriti pitanje koeficijenata? Jeste li stavili taj vaš zahtjev onda na stol? Evo, stavio sam, kao što sam rekao, stavili smo, ali velim, to je sve stvar pregovora, vidjet ćemo što će biti tu ponedjeljak i nadam se da ćemo doći do nekog zajedničkog dogovora. A ja opet kažem, ako se javne službe izbore za veći koeficijent i za veću osnovicu, da pače i u jednom i drugom temeljnom kolektivnom ugovoru piše da ono koji se bori, bolje izbori, koji bude bolji pregovarač, da se primjenjuje na druga. Dakle, u slučaju da se javne službe bolje izbore, te iste stvari se prenašaju i na državne službe. Gospodina Pleša, ima li nekoga u sustavu tko je zadovoljan zapravo tim svojim koeficijentom složenosti poslova? Pa izgleda su zadovoljni svi oni koji šute. A tko su ti? A evo, sad su moji kolege koji pokrivaju kolegica prosvjetu, kolega pretežno policiju, pa i druge državne službe. Mnogi vaši kolege su mene pitali koliko smo mi tražili u ovim pregovorima. Ja sam rekao da ja ne mogu sad reći ja tražim 6% ili 10% za ovu ili onu kategoriju ljudi. Mi smo sindikat državnih službenika koji obuhvaća sve državne službenike u Republici Hrvatskoj. Dakle, i zaposlenike u ministarstvu. U ovom istom ministarstvu u kojem ministrica ni jednu riječ nije rekla o ljudima koji su zaposleni u ministarstvu, podržava profesore i to je potpuno u redu, ja to podržavam, ali mislim da korektnosti radi je trebalo nešto reći i o ljudima koji rade u tom istom ministarstvu. Ali izgleda to nije politički toliko bitno, pa se o tim ljudima ne govori. Dakle, moramo govoriti i o poreznicima i o carinicima, dakle, o policajcima, kao što je rekao kolega, i o svim, i o pravosudnom sustavu, dakle, pravosudna policija, dakle, svi oni o kojima se ne priča, dakle, koji
a koji su zapravo državni službenici. Dakle, država kao takva mora na taj način funkcionirati, ona mora imati te službe. Prema tome, i ti ljudi su isto tako potplaćeni i ti ljudi imaju niže plaće nego što bi mi svi htjeli. Primjerice, diplomirani pravnik, politolog ili ekonomist u sadašnjem uredu državne uprave koji prelazi u županije sa preko 30 godina staža ima 6000 kuna. Dakle, nije na položaju. Tek je sad prešao 6000 kuna. Govorimo o osobama visoke stručne spreme. Prema tome, i ovi ljudi koji su sad u štrajku, i oni su ljudi sa visokom stručnom spremom. Ajmo ih onda kroz koeficijente valorizirati. Šta ćemo cijeniti? Stupanj stručne spreme, obim posla, sigurnost. Imamo sad ovu migrantsku krizu. Možda je vrijeme dakle, da se neke stvari rješavaju u ovisnosti kakve su nam okolnosti. Možda ta migrantska kriza neće trajati 5 ili 10 godina. Mislite da onda treba mijenjati te koeficijente sustavno? Neke stvari, dakle, možda bi trebalo djelovati ad hoc, ali ajmo dati vremena analizi. Nisam siguran da je 6 mjeseci dovoljno vremena, možda je. Dozvoljavam da neko možda može procijeniti. Vi ste voljni čekati to vrijeme. Pa ja sam od početka govorio, kada je taj prijedlog iznesen, a govorio sam i ranije, da bi trebalo napraviti funkcionalnu analizu radnih mjesta, što zapravo upućuje na analizu koeficijenata, pa da se napokon vidi i prestane u javnom sektoru, odnosno u javnom prostoru, bolje rečeno, neprestano baratati o nekakvim viškovima koji postoje u državnoj službi. Dakle, spremni smo o tome razgovarati u svakom trenutku, barem ja, i svi oni koji me poznaju, dakle, i o takvim temama, ali dajmo napokon otvoriti i to pitanje. Gospodine Jagiću, je li vama tih 6 mjeseci prihvatljivo jedno razdoblje za analizu? Ili biste vi htjeli koeficijent sad promijeniti? Pogledajte, mislim, 6 mjeseci je dugi period vremenski. Ja se opet vraćam na našu potplaćenost. Dakle, ne samo policijskih službenika i službenica, kao što je rekao kolega Pleša, nego tu su i naši carinici, naša pravosudna policija, naš zatvorski sustav i tako dalje. Dakle, mi smo jedan kompleksni sustav ljudi koji zaista smo, kao što sam opet rekao, na dnu platne ljestvice i zato bi možda bilo zgodnije da se neke stvari puno prije napravi. I ono što smo i danas i rekli na Vladi Republike Hrvatske, dakle, da želimo da se pobrža, i vlada, koliko sam shvatio, je podržala to, znači da se napravi nešto što se zove jedno ubrzano pregovaranje, da bude brža dinamika, da prije se dođe do rješenja i da prije ljudi dođu do novaca koji su im nužno potrebni da bi normalno živjeli. Gospodine Aladrović, dakle, policija, školstvo, državni službenici, izašla je i Hrvatska udruga bolničkih liječnika danas jednim priopćenjem. Kažu da nije jednostavno prihvatljivo da liječnik specijalizant ima neto plaću 8500 kuna osnovnu plaću. Dakle, može se reći da praktički iz svih sektora stižu zahtjeve prema vama upravo vezano za koeficijente. Rekli ste 6 mjeseci. Imate li možda ipak sada malo nešto više? Kad, što, kako, tko će raditi analizu, kad ćete imati egzaktne pokazatelje? Pa ja bih, odgovorit ću vam na pitanje, ali evo upravo želim se kratko vratiti na ovu raspravu koju smo ovdje sad čuli. Dakle, imamo s jedne strane obrazovanje koje je opravdano, dakle, traži nekakvo svoje mjesto u društvu, traži da taj rad bude valoriziran i traži zapravo da određeni fokus se stavi na obrazovanje. Imamo policiju kojoj moramo biti iskreni, se u posljednje vrijeme u bitnome mijenja opis poslova koji rade. Dakle, rade poslove koje možda nisu radili ranije kada nije bilo migrantske krize ili nekakvih drugih stvari. Imamo pravosudnu policiju, imamo državne službenike. Ne može nas niko uvjeriti da zdravstvo nije jedan od prioriteta. Dakle, mi smo upravo sad otvorili onu temu koja je najbitnija. Dakle, tema cjelovitog uređenja sustava plaća. Kada pregovaramo, dakle, što sa državnim, što sa javnim službenicima, u pravilu svatko, onaj tko dolazi iz pojedinog sektora, smatra da je njegov sektor upravo potplaćen, a da daje više društvu. Dakle, smisao dizajna sustava plaća je u tome da adekvatno i objektivno stavimo sve ove argumente na stol
i vidimo tko zaista koliko je, koliko vrijedi, odnosno kolika je složenost pojedinih poslova. Upravo je to smisao cijele analize i upravo je to onaj rezultat koji želimo dobiti. Jer dok to nemamo sa objektivnog nekog stajališta, dok nemamo to sa stajališta nekoga tko nije iz pojedinog sustava, uvijek ćemo se naći usred rasprava da li više vrijedi zdravstvo, da li više vrijedi socijala, da li više vrijedi obrazovanje ili više vrijedi policija. A svjesni smo... dogoditi možda gospodina Aladroviću da netko bude i gubitnik u toj analizi? A svjesni smo, samo da dovršim, a svjesni smo da su svi ovi resori, svi ovi sektori izrazito bitni za hrvatsko društvo i mislim da to zaista nitko ne može osporiti. Da li će biti dobitnika ili gubitnika? Upravo ne želeći prejudicirati tu analizu, dakle, mi nudimo rast osnovice, dakle, rast horizontalno za sve ove skupine dok ne napravimo analizu. Dakle, to je onaj ishod zašto smo se odlučili na ovaj način, zašto smo se odlučili na ovu taktiku i zašto smatramo da je ovo najobjektivnije i najpravednije za cijeli sustav. Dakle, u vremenu dok ne završimo analizu, u vremenu dok nemamo objektivne okolnosti na stolu, povećavamo osnovicu svima. Tada će se pokazati da li imamo u određenim sektorima suficita u radnoj stazi, da li imamo u određenim sektorima deficita i koliko je zaista složenost poslova u pojedinim sektorima. Mi se nadamo da ćemo dobiti kvalitetan rezultat, nadamo se da ćemo i u suradnji sa socijalnim partnerima i sa sindikatima to komunicirati cijelo vrijeme, dakle da će cjelokupna hrvatska javnost biti upoznata sa svim koracima koje radimo, ali da ćemo dobiti jedan dokument koji bi stvarno trebao definirati kolika je složenost i kolika je odgovornost pojedinih sektora u društvu. Gospodine Mamiću, puno je nezadovoljstva u svim sektorima, kako čujemo. Zašto se toj analizi nije pristupilo ranije? Pa ona nije nastala jučer, danas, odnosno problem nije nastao ni jučer, ni danas. On generira se već jedno određeno vrijeme. Zašto je moralo doći sad do ove situacije da se apsolutno svi nezadovoljni? Da, ja se sjećam razdoblja od prije 5-6 godina i bio sam uključen u taj projekat kad se radilo na vraćanju platnih razreda sa platnim stupnjevima. Međutim, u tom trenutku se iz nekih razloga niti bilo zadovoljstva sa strane socijalnih partnera, nisu ni oni bili sretni s tim rješenjima, niti je u vladi bio trenutak za donošenje. To je bilo predkrizno razdoblje, tamo kad je kriza došla tamo te 2008. godine, 2009. godine. Međutim, ono što je problem u takvom prevođenju, evo, iza vas je jedan plakat koji se vidi gdje se uspoređuje koeficijent premijera, ministra i učitelja, ali niko nije objasnio da premijer i ministar nemaju osnovicu koju imaju učitelji. Znači, imamo danas tri različite osnovice. Ono što je bitno, gospodin Pleša je to počeo govoriti, da mi trebamo sve staviti na hrpu. Znači, ne samo koeficijente, nego i sve dodatke. U nekim sektorima imate puno više dodataka. Neki sektori imaju u masi za plaće na godišnjoj razini 40% dodataka, neki imaju 20, neki možda imaju i manje. To je, u konačnici se sve to pretoči u plaću, kao i svi dodaci. Ovakav model i ovakav način, nažalost, meni se čini da je najviše odgovarao sindikatima. Zašto? Ovo što je rekao i gospodin Jagić. Ako neko nešto izbori, i mi očekujemo to. Danas smo to čuli na pregovorima za temeljni kolektivni ugovor, gdje sada odjednom svi traže korekciju koeficijenata. Znači, ne samo prosvjeta, jer su rekli, ako dobije prosvjeta, onda ovo moramo dobiti mi. Pa zapravo, koja je to onda razlika u odnosu na ovo što je vlada dala prijedlog da se horizontalno riješi jedinstvena osnovica? I ako mi dozvolite samo dvije rečenice da odgovorim kolegici Šprem na konstataciju da se vlada ova ne ulaže u obrazovanje. Ova vlada je u svom mandatu za obrazovanje povećala izdvajanje za preko 3 milijarde kuna. U proračunu za sljedeću, za 2020. godinu, predviđen je rast od 1.300.000.000 kuna, uključivo sa fondovima, bez fondova 888 milijuna kuna, od kojih 850 milijuna kuna samo za plaće. Znači, ne možemo govoriti da nema. Škole se opremaju, ono sve što se nije radilo zadnjih 10 godina u krizi, nije bilo sredstava za lektiru, nije bilo sredstava za nabavu nove opreme, to se sada sve sustiglo u ove zadnje 3 godine za mandata ove vlade. Zadržimo se na aktualnom trenutku, čuli smo razmišljanja vlade, pa idemo redom komentirati što vi kažete na ova razmišljanja koje smo čuli od vlade, gospođa Šprem, gospodin Pleša, gospodin Jagić. Pa evo, ja bih postavila pitanje ministru. Da li on doista smatra da će horizontalni pristup riješiti probleme u sustavu obrazovanja i sustav plaća? Mogu odgovoriti na pitanje. Naravno. Dakle, ako govorimo o paralelnom procesu povećanja plaća kroz horizontalni pristup i ako govorimo o redizajnu sustava plaća i adekvatnog vrednovanja svakog rada, pa naravno da će riješiti problem. Ta dva slučaja će komplementarno riješiti problem. Može potpitanje. Da, kako? Vi ste učiteljica. Naravno. Kada vi paralelno svima podjednako u javnim službama
podignete osnovicu za 6,12%. Je li to isto znači da će i učitelji, i čistačica, i liječnik, i znanstvenik dobiti isto? Ili će možda upravo zaposlenici u sustavu obrazovanja kroz rast osnovice dobiti najmanje povećanje plaće? U relativnim iznosima isto, u apsolutnim iznosima različito, ali ja sam uvjeren da učitelji, liječnici, državni službenici i policajci žive od apsolutnih iznosa, a ne od relativnih iznosa. Dakle, ja se nadam, ja se zaista nadam da učiteljima nije problem već i to ako njima poraste plaća za 400 kuna, a liječnicima za 800, ja se nadam da njima to nije problem. Da su oni zadovoljni sa tim što im porasla plaća. Pa nisu valjda nezadovoljni time? Pa nisu nezadovoljni time što je liječnicima? Mislim da na prvom sastanku koji smo imali u Vladi Republike Hrvatske rekli smo da horizontalni pristup nije sigurno pristup rješavanja problema u sustavu obrazovanja. Da upravo rastom osnovice i pregovorima za rastom osnovice upravo nastaje gap, citiram premijera, u sustavu obrazovanja i odnosi unutar javnih službi se samo još više povećavaju. Tako da mislim da horizontalni pristup nije rješenje. Isto tako čekati što će se napraviti jednog dana, ko da nismo svjesni da štrajk je trenutno sada u našim školama, također nije dobar put rješavanju problema. Mislim da Vlada Republike Hrvatske itekako mora uvidjeti da se reforma školstva provodi upravo sada, da školska godina nije započela reformom odnosa prema nositeljima obrazovanja i da je nužno kroz dijalog doći do rješenja. Znači, Vlada Republike Hrvatske mora pokazati odgovornost prema sustavu obrazovanja jer ne može očekivati da se provodi reforma obrazovanja, a da mu učitelji i ostali zaposlenici su sve više i više demotivirani. Gospodin Plešav, gospodin Jagić, pa ćete odgovoriti. Pa očito je da kroz ovaj dugi niz godina da je sustav na neki način propustan. Ajde, sad mi ne pada na pamet neka druga riječ, ali naprosto moramo znati jednu stvar. Da su se plaće dizale kroz razno razne dodatke jer nije bilo drugih načina. U državnoj službi vlada uredbom utvrđuje uvjete na posebne uvjete rada za pojedine službe. Dakle, mi kao socijalni partner sa druge strane, kad pregovaramo, nemamo mogućnost utjecaja na visinu tih dodataka na posebne uvjete. Dakle, na policajce, na pravosudne policajce, na inspektore. Dakle, točno se zna koja kategorija ljudi je obuhvaćena tim povećanjima. Koliko god mi sa druge strane pokušavali utjecati na tu visinu, možda širiti krug ljudi, i mi dobivamo isto tako kao sindikat, dobivamo ljudi koji rade sa strankama, koji rade recimo u zatvorskom sustavu, imaju niži dodatak nego recimo pravosudni policajac, pa se onda sporimo oko toga je li on, onaj koji radi u kantini, je li on u kontaktu sa zatvorenikom ili nije i tako dalje. Prema tome ima tu puno stvari koje bi trebalo postaviti, odnosno analizirati i onda doći do nekakvog zaključka. Dok se u to ne krene, uvijek ćemo se nalaziti u ovoj situaciji, uvijek ćemo mi pričati o potplaćenosti, što je činjenica. Da se razumijemo. Dakle, ta potplaćenost je činjenica, samo je sad bitno da se iz... Dobro, realni sektor se možda baš ne bi složio s vama. Pa ja mislim da bi se, da smo i u emisiji vašeg tipa, ovakvog tipa imali kolege iz privatnog sektora koji su se složili, ali su oni rekli jednu drugu stvar. Da su zato da se plaće povećaju, ali da javna usluga, dakle, bude u korist građana. Ja mislim da to svako može prihvatiti. Dakle, želimo da ta usluga našim građanima bude što dostupnija, što jednostavnija. Jer i mi koji predstavljamo te ljude, svaki dan se nalazimo u situaciji da koristimo neku od tih usluga. Pa i usluga u privatnom sektoru kao što su recimo banke. Gospodin Jagić, mislite da čujemo različita razmišljanja. Mislite da se možete zapravo vi svi skupa nekako usuglasiti i doći do nekog zajedničkog stajališta s kojim biste pregovarali prema vladi? Svi sindikati, javni svi državne, sektori, javne državne službe. Da. Nemoguće. Vrlo jednostavno. Nemoguće iz sljedećeg razloga zato što... Je li to dobro ili loše za vas? Pa gledajte, ovisi s koje strane se gleda. Loše za nas. Gledajte, s koje strane se gleda. Radi se jednostavno o tome da, recimo, policijski službenik, za njega
tih 6-11%, ja sad kažem karikirano, ali nije to još usvojeno, i ne znam, 1-0 koeficijent, za njega će to znači bez veze, kažem, 500 kuna veća plaća. Dok za nekoga ko će imati isti, naravno, i koeficijent povećani, jel, i ovi 6,11 ili 12%, on neće imati, ne znam, toliko, nego će imati nešto manje. Znači, kod nas neće se svima povećati plaća za jednaki iznos. Jer mi imamo puno razno raznih, kako bih rekao... Da, ali htjela sam reći, možete li nekako nastupiti svi zajedno jedan put? Ali gledajte, ako smijem... Ako smijem reći, dakle, mi imamo formirana dva pregovaračka odbora. Pregovarački odbor za javne službe i pregovarački odbor za državnu službu. Već sama činjenica, dakle, da imamo dva pregovaračka odbora, otvara mogućnost, dakle, da ti pregovarački odbori različito dogovore neke stvari. Ono što nas veže, tri su stvari. Visina osnovice, visina božićnice i visina regresa. Dakle, to je ono što je zajedničko svima. Sve drugo se može riješiti drugačije, kako u temeljnom kolektivnom ugovoru za javne službe, odnosno u kolektivnom ugovoru za državnu službu. S tim što temeljni kolektivni ugovor obuhvaća sve javne službe, a svaka ta djelatnost tipa osnovnog školstva, srednjeg školstva, socijale, zdravstva i tako dalje, ima svoje granske kolektivne ugovore gdje se mogu neke stvari još detaljnije specificirati s obzirom na posebnost tih službi. Prema tome, ne treba i moramo, po mom sudu, uzeti u obzir i činjenicu kakva je percepcija javnosti prema javnom sektoru. U ovom slučaju prema učiteljima ili danas isto tako prema policajcima, poreznicima. Sigurno kada vam neko spomene poreznika da je to jedna situacija, kada vam spomene učitelj da je to druga situacija. Ali taj poreznik i taj carinik mora raditi na granici. Ovaj mora prikupljati porez i tako dalje, bez obzira koliko nam to bilo ovako ili onako. Gospodine Aladroviću, možete li napraviti neki korak više prema svim ovim ljudima? Pa mi očekujemo da možemo, upravo zato i predlažemo ovakva rješenja. Ono što se definira zapravo sustav plaća, osim koeficijenata koje vrlo često sad spominjemo u zadnje vrijeme i osnovice koju isto tako često komuniciramo, su isto tako različite dodaci. Dakle, ti dodaci su zapravo možda jedan kamen spoticanja, odnosno jedan element koji radi dodatnu konfuziju unutar sustava plaća. Cijelo vrijeme slušamo u obrazovanju kako imamo određene koeficijente koji su potplaćeni. Međutim, gotovo 20% ukupne bruto mase plaća iz obrazovanja odlazi na različite dodatke. To će gospodin Mamić moći objasniti bolje od mene. Dakle, svi zaposleni u osnovnim i srednjim školama i na fakultetima imaju dodatak od 13,7. Ima različitih dodataka kroz granske kolektivne ugovore, ne samo u obrazovanju, nego i u zdravstvu i u ostalim dijelovima sustava, socijali i tako dalje, koji upravo taj nesklad čine još nelogičnim, odnosno još većim. Zato, još jednom ponavljam, dakle, upravo je ta ideja da o svemu razgovaramo iz neovisnog i objektivnog ugla i sve ove argumente i policije i obrazovanja i državnih službenika i zdravstva i socijale stavimo na stol i o tome pričamo. Dakle, to je nužno kako bi ovaj sustav bio pravedniji. Jer mi u ovom trenutku imamo bruto masu plaća u državi koju iduće godine podižemo za 1,1 milijardu kuna. Imamo situaciju u kojoj će samih tih 6% već u 2021. godini biti 1,800 milijuna kuna, a s druge strane imamo gotovo sve nezadovoljne. Dakle, nešto ima sustavno, nešto nije u redu sustavno. Nije problem samo u tom dizanju, spuštanju ili pojedinim, kako da kažem, stavovima pojedinih sektora, nego očito sustav je višegodišnjim nekakvim parcijalnim rješenjima doveo do toga da on jednostavno više nije održiv i da generira nezadovoljstvo, a zapravo cijelo vrijeme imamo povećanje plaća. Idemo pogledati Facebook komentare da vidimo što su rekli naši gledatelji. Pitanje je bilo, podržavate li nastavak štrajka? Ljiljana Bukljaš-Durbić, narod koji ne poštuje svoje učitelje ne čeka blistava budućnost. Petar Zuanović, ne, prosvjed su trebali održati za vrijeme praznika kako bi pokazali da ne misle samo na sebe, već i na djecu. Dio profesora štrajka, dio ne, pomalo neorganizirano i nekorektno prema korisnicima usluga obrazovanja. Iris Ukić-Kotarac, učitelji u našoj državi uvijek su bili zadnja rupa na svirali. Danas su prvi koji su pokazali ustrajnost i dosljednost u opravdanim zahtjevima za zaštitu svojeg dostojanstva. Učiteljima priželjkujem veće plaće i veće ovlasti. Vesna Šimon,
Pitam se, traži li se od ministara da se pri odlasku na službeni put utrpaju jedan auto kako bi se isplatio samo jedan putni trošak i da im se pri tome ne isplati dnevnica jer eto nema se. Da mi je to vidjeti. Vlatko Hajstor. Ne, realni sektor koji stvara novu dodanu vrijednost zaslužio je bolje plaće od njih pa se ne bune. Prosvjetari muzu državu, država muze realni sektor i to će se jednog dana slomiti. Anja Horvat. Podržavam štrajk, imaju svako pravo jer ono čemu su oni izloženi tijekom svog radnog vijeka i koliku kompenzaciju za to dobiju sramota. Sramota je da ljudi koji nam odgajaju djecu moraju biti u takvoj nezavidnoj poziciji. Jelena Beroš. Svatko pametan razumije važnost obrazovnog sustava, kroz njega prolaze svi, o njemu ovisi sve. Konačno, kvalitetan obrazovni sustav na čelu s kvalitetnim stručnim kadrom generira najvažniji resurs, ljudski kapital potreban za ekonomski rast, razvoj, bogatstvo i blagostanje. Tako su rekli naši gledatelji. 5 minuta do kraja emisije, točno minuta za svakog od vas za završne riječi. Gospođo Šprem, što očekujemo od vas dalje, kakve sindikalne akcije? Sindikati su i dalje ustrajni da zaposlenici u sustavu obrazovanja moraju dobiti input koji zaslužuju. Naglašavam, svi zaposlenici u sustavu obrazovanja. Mislim da derogiranje položaja učitelja nije dobar primjer niti vladi, niti bilo kojoj državi. Smatram da država i naša domovina zaslužuje motivirane učitelje, zadovoljne roditelje, zadovoljne učenike, u konačnici bolje obrazovanje. Ako nećemo motivirati učitelje, nažalost, nećemo imati bolje obrazovanje, a bolje obrazovanje stvara bolju budućnost i naravno, što smo i danas govorili na prosvjedu, bolju domovinu. Gospodine Mamiću, koliko dugo možemo još izdržati sa štrajkom u školama? Pa ne predugo. Ja mislim da je ovo kritična granica. Ja upravo apeliram na razumijevanje svih zaposlenika u sustavu, da je zapravo činjenica da u 3 godine plaće rastu preko 20%. Da to što su se sindikalni čelnici, ne znamo iz kojih razloga, poveli nekom idejom da sada trebaju mijenjati odnose, a ti odnosi su definirani uredbi iz 2001. godine, znači koliko koje zanimanje i zvanje bi trebalo nositi u osnovici i osnovica bi trebala biti ta koja regulira plaću, tako da mislimo da će prevladati razum da se to neće produžiti. Mi smo pregovore vodili, mi smo pregovore okončali u postupku mirenja, nije prihvaćen naša ponuda od 2/3 njihovog zahtjeva kroz dodatke, nije nam preostalo ništa drugo nego da onda to izdašnije pretočimo horizontalno kroz rast osnovice svima. Kao što je ministar rekao, taj rast osnovice je gotovo 2 milijarde kuna na godišnjoj razini. Za mandata ove vlade je podignuta su materijalna prava svih zaposlenika u sustavu javnih i državnih službi na godišnjoj razini za 6 milijardi kuna. Gospodine Jagiću, rekli smo koliko? 5800 kuna, se tako rekao? Da, jesam, tako sam rekao, nažalost. Dakle, činjenica je to da samo dobro zaštićen, dobro plaćen, dobro obučen policijski službenik, carinik, pravosudni policajac i možda sam nekoga izostavio, može biti zadovoljan i može dobro raditi svoj posao i može biti motiviran za taj posao. A i kad smo na kraju krajeva za novci, oko novaca kad pričamo, nadam se da se ljudi iz vlade neće naljutiti, ali mi kao policijski službenici, svaki dan jako dobro punimo državni proračun. Pa možemo se tako dogovoriti, neka nama daju da naša raskršća i sve ostale stvari, ne trebaju nam dati ništa drugo. Gospodine Pleša, podržavate sindikalne akcije prosvjetara? Pa normalno da postoji sindikalna solidarnost i sigurno ne bi bilo sad korektno od mene da kažem bilo šta drugo. Prema tome, oni su ušli u jedan klinč sa svojim poslodavcem i to bi se trebalo riješiti. Najbolje bi bilo što u kolektivnim pregovorima imamo, to je win-win pozicija. Dakle, da nema ni pobjednika ni gubitnika. I onda bi i jedna i druga strana i dobile i izgubile. Prema tome, najbolji je onaj dogovor s kojim niko nije zadovoljan. Dakle, to je ta win-win situacija. Ja se nadam da će do toga doći. A što se tiče nas, mi nastavljamo pregovore što se tiče državnih službenika. Mi nastavljamo pregovore u ponedjeljak. Dakle, osnovicu znamo, to je zadnji vladin prijedlog. Ima još nekih stvari oko kojih moramo, koje smo danas otvorili. I bojim se da nemamo više vremena puno, s obzirom na to da je i proračun u Saboru, dakle u saborskoj proceduri je rebalans, pa će ići proračun. Izgubili smo vremena, nažalost, od 5. mjeseca. Hvala lijepa. Gospodine Aladroviću, rekli smo na početku, odnosno sindikati su rekli na početku obrazovanja, oni ustraju na povećanju 6,11% koeficijenata složenosti poslova i trajat će štrajk dok god se to ne dogodi. Ja mogu samo ponoviti, dakle, ovaj dio koji smo čuli, vlada stoji kod svog prijedloga.
Vlada u ponedjeljak nastavlja pregovore o temeljnom kolektivnom ugovoru. Vlada je, ovaj tjedan je u Saboru rasprava o proračunu. Sljedeći tjedan bi trebalo biti glasanje o proračunu. Dakle, u proračunu je omogućeno više od 1.200.000.000 kuna za povećanje plaća. Mi se nadamo iskreno da ćemo to kroz temeljni kolektivni ugovor, odnosno kroz povećanje osnovice. Bez obzira na sve argumente, to je vaša zadnja. Kroz osnovice upravo to ponuditi. Nadamo se da će sindikati prihvatiti. Oko dinamike ćemo još razgovarati. I to je to. Hvala vam lijepo, hvala što ste bili gosti Otvorenog večera. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije.